mi smo to već u startu pripremili i napravili tvornicu u skladu sa Europskom unijom, sa regulativom. Mislim da se ipak može postići dobar uspjeh u Bosni i Hercegovini i da se može zadržati radna snaga, ali evo, radimo na tome svaki dan da budemo bolji i uspješniji kako sa proizvodima, tako i sa radnom snagom. Najveći generalno problem kako u Srbiji, BiH i u Hrvatskoj jeste upravo odliv ljudi. Kad imate odliv ljudi, vi faktički ne možete ni da planirate onako kako treba, imate gubitke i da nađete nekog novog, pitanje je da li će taj novi biti dovoljno kvalifikovan da radi taj posao. Svaki posao ima perspektivu, samo kao rekao, treba raditi, treba biti uporan i ništa ne može doći preko noći, kao rekao, ni u jednom poslu, tako i ovo.